Poštovana braćo, prije dove želim samo da čestitam našim aktivistima koji su pripremili sve ovo, gdje su naši učači imali gdje da uče i imali kome da uče i predavači imali kome da se obrate. Vama čestitke pripadaju jer ste vi najljepši nakit večerašnje noći koji je bio uz Kur'an i dao njegovo puno značenje u ovom dijelu kugle zemaljske gdje mi živimo. Ja ću ipak dovu proučiti na našem jeziku da spojimo ovaj dio svijeta sa našom domovinom koja nam je, dakle, jako draga i puna nas je, a puna su i usta naše domovine, pa stoga proučit ćemo dovu na bosanskom jeziku. Euzu billahi mine šeitanir rađim, bismillahir rahmanir rahim. Dragi naš Allahu, molimo te večeras na ovom mjestu da nam ukabuliš i primiš naše učenje Kur'ana, tekbire, salavate i da nam ih upišeš u knjigu naših dobrih djela. Neka svjetlo Kur'ana prosja u srcima naših večerašnjih hafiza kao i naših karija i pomozi im gospodaru da pretoče u život ono što je u prsima njihovim. Molimo te, ja Rabbi, da nam svima Kur'an bude šefađija na sudnjemu danu i zastor od džehennemske vatre. Gospodaru naš, neka svjetlo vjere obasja naše duše, a njene poruke dotaknu srca naša. Neka ova noć Kur'ana bude prekretnica u našim životima i naših najbližih, kao što je bila kod poslanika, alejhi selam, i njegovih ashaba. Uzvišeni Allahu, učini Kur'an proljećem naših srca, naše učenje i slušanje ibadetom, naše razmišljanje o njemu poukom, a večerašnje poruke lijekom skidanja koprene sa očiju i srca naših. Gospodaru naš, iskrenim srcima i uzdignutim rukama upravljamo molbu tebi, koji tajne poznaješ, koji zlo i nesreće otklanjaš, koji daješ sigurnost i koji mnogo praštaš, koji potrebe izvršavaš i dovama udovoljavaš. Primi noćas i naše dove, gospodaru, ispuni naše potrebe, a mi vjerujemo u riječi poslanika alejhi selam, kada kaže da se ti stidiš ispruženu ruku svoga roba vratiti praznu. Dragi naš Allahu, proživi nas u društvu sa našim pejgamberom Muhammedom alejhi selam, kao i sa svim vjerovjesnicima, iskrenim robovima i našim šehidima. Dragi Allah, objedini naša srca i daj nam slogu i učini da se samo u Tvoje ime volimo, da jedni druge cijenimo i poštujemo. Dragi Allahu, nemoj ostaviti ni jednog grijeha, a da nam ga večeras ne oprostiš, niti jedne molbe, a da nam je ne uslišaš, gospodaru, niti jednog bolesnika, a da ga ne izliječiš. Dragi Allahu, ti si u Kur'anu rekao, zovite me, a ja ću vam se odazvati. Pa evo, mi te dozivamo i molimo kao što si ti rekao, a ti nam primi naše dove kao što si obećao. Premilostivi Allahu, ti vidiš ovaj veliki skup vjernika na ovoj večeri Kur'ana u Cofingenu u Švicarskoj. Većina daleko od topline svoga doma, ali sretni u tvojoj blizini, gospodaru. Tvoju knjigu uče i tvoju knjigu slušaju. Tebe samo mole i oprosta samo od tebe traže. Pa ne daj da se sa ovoga mjesta raziđemo, a da nam grijesi ne budu oprošteni, dove primljene, a srca objedinjena. Dragi naš Allahu, ovo su tvoje robovi, tebi ruke dižemo, tebe molimo, pomoć i zaštitu tvoju tražimo od brige i tuge, od slabosti i ljenosti, od straha i škrtosti i od toga da nas dugovi nadvladaju, a ljudi povrijede. Molimo te, gospodaru, da sačuvaš ovaj naš narod u našoj domovini i van nje, ma gdje bili, a islam i vjeru u srcima tvojih robova, a posebno one koji su večeras ovdje radi tebe, tvoga Kur'ana i tvoga zadovoljstva, i učini da njihova srca žude za tobom i svakim dobrom. Uputi, zaštiti i pomozi našu omladinu i naše najmlađe, sačuvaj ih iskušenja na ovim prostorima i uzmi ih pod svoju zaštitu, jer od tebe nema boljih zaštitnika. Oprosti i našim starijim, oprosti našim roditeljima, braći, sestrama, te svim vjernicima do sudnjega dana i obraduj ih ovim našim skupom. Stvoritelju naš, uputi nas i svu našu rodbinu, komšije i prijatelje, na pravi put. One koji nisu na istini,
uputi na pravi put i osvijetli njihova srca teubom i pokajanjem, jer ti si onaj koji voli teubu i opraštanje, pa oprosti i njima i nama. Uslišaj našu dovu, o najmilostiviji. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha. Da Allah dželle šanuhu kabul upiše našu dovu.